Savjet roditelja učenika Podgoričke osnovne škole Pavle Rovinski pokrenuo je peticiju za dogradnju škole jer nastavu trenutno pohađa 1742 učenika u objektu koji je projektovan za 800 đaka. Marija, je li već bilo reakcije nadležnih? Dobro jutro, Mileva. To ćemo saznati u nastavku. Dakle, ovo je jedna od podgoričkih škola koja u posljednje vrijeme ima mnogo više učenika nego što kapacitetom može da prosto da ih primi. Znamo i sami da naselje Stari aerodrom se širi. Dakle, veliki broj zgrada u posljednjih nekoliko godina je izgrađen. Samim tim pretpostavljamo da je to negdje uslovilo i da se broj učenika u ovoj školi poveća. Pokrenuta je peticija od strane roditelja. Sa nama je direktorica škole Dijana Laković. Želim vam dobro jutro. Dobro jutro i vama, dobrodošli kod nas. Je li već bilo reakcije od strane nadležnih kada je u pitanju sama peticija i negdje ta inicijalna ideja da ova škola negdje treba nadogradnju? Da. Mi smo već imali, jučer sam i u medijima vidjela da su jedna medijska kuća i dobila odgovor Ministarstva prosvjeta i nas su kontaktirali, tako da što se tiče škole, obezbijeđena su sredstva u kapitalnom budžetu za dogradnju. Postoji jedna druga stvar, to je da škola nema građevinsku dozvolu. I to je nešto što je kamen spoticanja sve ove godine. Mislim, kad kažem sve, to je ovih 4 posljednjih godina kad smo krenuli u priču o dogradnji. Znači, mi smo u tom procesu od 2018. godine i došli smo do toga da je škola uradila sve što se tiče naših obaveza administrativnih. Međutim, to je dug proces. Sve ustanove koje su bile u tom procesu vrlo je dug i zahtjevan proces. Mi očekujemo da će se sad stvari ubrzati. Ovo što ste pomenuli na savjetu roditelja koji je na posljednjem, koji je 7. i održan, prosto su roditelji htjeli da na neki način i svojom reakcijom sve nadležne pozovu da ubrzamo i taj proces kako bismo spremni dočekali sljedeću godinu. Kada je u pitanju samo dobijanje građevinske dozvole, ko je sada na potezu, na koga je važno apelovati evo i u ovom trenutku? Pa znate kako, napravljena je bila sa novim dimenzijama, sa novim mjerama, napravljena je uknjižba u katastru, međutim došlo je do nekog poništenja rješenja jer zaštitnik, razumjela sam, imovinskih odnosa, nije bio pozvan kada se to rješenje dodjeljivalo, pa je uložio žalbu, čekamo to, vidit ćemo, već smo imali kontakte, tako da vjerujem da će se to završiti, a kad se to završi, onda valjda u sekretarijatu za urbanizam, razumjela sam, i to je neka završna faza da bi mogli da... Negdje je bilo pomena da će se nadograditi 6 učionica, odnosno da će škola dobiti 6 novih učionica. Ako uzmem u obzir da je negdje projektovana za 800, da ih sada ima 1742, hoće li tih 6 učionica znatno promijeniti vaš problem? Znate kako? Šta će te učionice omogućiti? Omogućite će da se smjestimo. Mi smo u ovom procesu, i nije ovo prvi put da škola reaguje, vi znate i dolazili ste, znači mi negdje već od 2018. 19. reagujemo na sličan način. Ali zašto je sad možda alarmantnija situacija? Ne možda, nego sigurno. Zato što smo mi od 2018. 19. sve prostore koje smo imali u školi adaptirali u učionice. Nama je biblioteka jedan veoma, mi smo veoma bili ponosni 2019. kad smo je napravili kao neki objekat koji će biti služiti kao biblioteka cijeloj zajednici lokalnoj, Starom aerodromu, nama je sad to učionica. Dvije male prostorije gdje smo imali vannastavne aktivnosti, robotičari naši su putovali po svijetu, nama su to sad učionice za male grupe drugog stranog jezika i tako dalje. E sad mi od sljedećeg septembra nemamo više takvih prostorija koje možemo adaptirati. Izlazi nam 7 odjeljenja 9. razreda, a ulazi najmanje 8 odjeljenja 1. Zašto kažem najmanje? Jer su to djece, pomenuli ste na početku, to su zgrade koje su se dogradile. Gledamo i zgrade i kuće koje se dograđuju, tako da bilo bi nerealno očekivati da bude ispod 8 i samim tim to je jedno odjeljenje više. Samo tim jedno odjeljenje više, a mi nemamo prostora za to jedno odjeljenje više. Kada govorimo o nekom vremenskom okviru, kada vi prosto očekujete da se ova stvar negdje okonča? Evo sad ste kazali, negdje to već zadnjih 4-5 godina je aktuelna tema kada je vaša škola u pitanju. Znate kako, poželjno bi bilo pred početak da bude spremno za sljedeću školsku godinu. Upravo iz ovih razloga koje sam
napomenula. Idejni projekat za dogradnju je napravljen još 2019. godine. Dobro je što nije predviđen rad toalete, zato se to relativno brzo može i riješiti i sa manje sredstava. Ovo što ste rekli, hoće li nam riješiti, ovo što sam vam rekla, malo rasteretiti. Škole, ja mislim, zaista škole sa 2000 učenika ili prema 2000 učenika, mislim da nijesu dobre za rad, zato što svi idemo ka tome da škola služi ne samo redovnim nastavnim aktivnostima, nego i vannastavnim, da u nekim popodnevnim satima djeca dolaze da ispoljavaju svoje neke talente i dodatno rade sa nastavnicima, a ovako ipak smo prinuđeni da od 7.30 do 18 sati bude ipak samo redovna nastava. Što znači da vi radite u koliko smjena? Pet. To su dvije one glavne smjene i tri međusmjene. Kako je prosto škola organizovana, sad kažete u pet smjena, kako to sve funkcioniš? Pa, znajući za sve to, zato kažem, veoma važna organizacija, odnosno biti korak ispred. Mi smo i razmišljanjima sve ove godine pokušali da budemo korak ispred, da ne dođemo do situacije da budu roditelji ovdje u dvorištu, pa da već ne znam, da se bune, i da je veliki pritisak i tako dalje. Znači, mi smo do sad uspijevali dobrom organizacijom. Veoma je zahtjevno napraviti raspored, ali izuzetnu saradnju imamo, moram da pomenem, sa roditeljima. Roditelji potpuno razumiju situaciju, odradimo i sjedni su savjeta roditelja gdje kažemo kakve su nam okolnosti i zaista čini mi se svi u školi dajemo maksimum i da su nam djeca i bezbjedna i da se djeca dobro razvijaju. Ja bih se usudila reći da im apsolutno uslovi boravka nijesu loši, ako ne vidite i sami. Nadamo se da će biti bolji. Hvala najljepše što ste izdvojili vrijeme za Bojutro. Nema na čemu, hvala vam. Javili smo se uživo ispred osnovne škole Pavle Rovinski, vidimo se nešto nakon 9 sati.